Svi misle promijeniti svijet, ali nitko ne razmišlja promijeniti sebe. Krivo ne prestaje biti krivo, jer većina u tome sudjeluje. Iskoristite trenutke sreće. Volite i budite voljeni. To je jedina stvarnost na svijetu. Sve ostalo je ludost. Napor nije sredstvo koje nas vodi do sreće. Sam trud je sreća. Ako želite biti sretni, pokušajte ugoditi samo Bogu, a ne ljudima. Kada volite nekoga, volite osobu onakvu kakva jest, a ne onakvu kakvu biste željeli da bude. Pri susretu se sudi po odjeći, pri rastanku po pameti. Jednom kada smo izbačeni s uobičajenih staza, mislimo da je sve izgubljeno, ali tek ovdje počinje novo i dobro. Kao što jedna svijeća pali drugu i može zapaliti tisuće drugih svijeća, tako jedno srce osvjetljava drugo srce i može obasjati tisuće drugih srca. Nema genija tamo gdje nema jednostavnosti. Sve dok ne učiniš ono što vjeruješ, ne znaš vjeruješ li u to ili ne. Najjači od svih ratnika su ova dva, vrijeme i strpljenje. Vrlo često sva aktivnost ljudskog uma nije usmjerena na otkrivanje istine, već na skrivanje istine. Rastite duhovno i pomozite drugima u tome, to je smisao života. Ključ uspjeha u životu je korištenje dobrih misli mudrih ljudi. Ako vam ljudi govore da biste trebali živjeti svoj život pripremajući se za budućnost, nemojte im vjerovati, pravi život se nalazi samo u sadašnjosti. Nema veličine tamo gdje nema jednostavnosti, dobrote i istine. Što više živimo prema svom intelektu, to manje razumijemo smisao života. Onome tko zna čekati, sve dođe na vrijeme. Mnogo nesreće dolazi od stvari koje su ostale neizrečene. Ništa nije tako potrebno mladom čovjeku kao društvo inteligentnih žena. Ako ne uživate u svom poslu, trebali biste ili promijeniti svoj stav ili promijeniti posao. Zadatak svake osobe u životu je postati sve bolja osoba. Sreća se sastoji u tome da svaki dan živite kao da je prvi dan vašeg medenog mjeseca i posljednji dan vašeg odmora. Svaka laž je otrov, nema bezazlenih laži, samo je istina sigurna, samo istina daje utjehu, to je jedini nesalomivi dijamant. Ne tražite Boga u hramovima, On je blizu vas, On je u vama, samo mu se trebaš prepustiti i izdići ćeš se iznad sreće i nesreće. Sreća je u vašoj sposobnosti da volite druge. Nije važna kvantiteta vašeg znanja, već njegova kvaliteta. Možete znati mnogo stvari, a da ne znate najvažnije. Cijeli naš život zaokupljen je tjeskobom za osobnu sigurnost, pripremama za budućnost,
tako da zapravo nikada ne živimo. Arogantna osoba sebe smatra savršenom. Ovo je glavna šteta arogancije. To ometa čovjekov glavni zadatak u životu, postati bolja osoba. Budući da se korumpirani ljudi ujedinjuju među sobom kako bi konstituirali silu, pošteni ljudi moraju učiniti isto. Što je osoba ljubaznija i inteligentnija, to više dobrote može pronaći u drugim ljudima. Ljubaznost obogaćuje naš život. S ljubaznošću tajanstvene stvari postaju jasne, teške stvari postaju lagane, a dosadne stvari postaju vesele. Ljudi pokušavaju činiti razne pametne i teške stvari kako bi poboljšali život, umjesto da rade najjednostavniju, najlakšu stvar. Odbijaju sudjelovati u aktivnostima koje život čine lošim. Ako čovjek ne radi na potrebnim i dobrim stvarima, onda će raditi na nepotrebnim i glupim stvarima. Čovjeka koji vam je drag možete voljeti ljudskom ljubavlju, ali neprijatelja možete voljeti samo božanskom ljubavlju. Postoji nešto u ljudskom duhu što će preživjeti i prevladati. Postoji sićušno i sjajno svjetlo koje gori u srcu čovjeka, koje se neće ugasiti koliko god svijet postao mračan. Oprostimo jedni drugima, tek tada ćemo živjeti u miru. Novac je novi oblik ropstva, koji se razlikuje od starog jednostavno po tome što je bezličan, što ne postoji ljudski odnos između gospodara i roba. Prava zadaća svake vjere je dati životu smisao koji smrt ne može uništiti. U ime Boga, zaustavite se na trenutak, prekinite svoj posao, pogledajte oko sebe. Nema tih uvjeta na koje se čovjek ne može naviknuti, pogotovo ako vidi da svi oko njega žive na isti način. Reći da jednu osobu možeš voljeti cijeli život, isto je kao reći da će jedna svijeća gorjeti dok god si živ. Najbolje misli najčešće dolaze ujutro nakon buđenja, još u krevetu ili u šetnji. Kad te netko ponižava, ne osjećaj se uvrijeđenim, već budi zahvalan što ti je pokazao što si. Memento mori, zapamti smrt. Ovo su važne riječi. Kada bismo imali na umu da ćemo uskoro neizbježno umrijeti, život bi nam bio potpuno drugačiji. Ako čovjek zna da će umrijeti za pola sata, sigurno se neće zamarati radići trivialne, glupe ili pogotovo loše stvari u tih pola sata. Možda imate pola stoljeća prije nego što umrete. Po čemu se ovo razlikuje od pola sata?